Bog iz Nashvilla, ovdje Mario, Fulbright Humphrey stipendist na sveučilištu Vanderbilt. U ovom videu ću se osvrnuti na obrazovanje u SAD-u s fokusom naravno na obrazovanje u Tennesseeu jer sam zbog stipendije bolje upoznat sa stanjem u ovoj saveznoj državi. Valja napomenuti kako je obrazovanje u nadležnosti saveznih država i pojedinih okruga, tako da se zapravo radi o 51 obrazovnom sustavu. Obrazovanje započinje s ranim i predškolskim odgojem i obrazovanjem, a obvezno obrazovanje započinje sa 6 godina i traje do 16. odnosno 18. godine, ovisno o saveznoj državi. Osnovno obrazovanje čine 8 razreda, nekad podijeljeno na 4 razreda osnovne škole i 4 razreda middle schoola. Potom slijede 4 razreda srednje škole, nakon čega se obrazovanje može nastaviti u različitim oblicima višeg i visokog obrazovanja. Obrazovni sustav u Americi je iznimno šarolik, te uz standardne javne škole kojima upravlja i koje financira lokalna zajednica postoje, na primjer, i charter škole. One jesu javne škole u smislu da su dijelom financirane iz javnih sredstava, ali njima upravlja neka druga privatna pravna osoba. Tu su i magnet škole, koje se mogu najbolje opisati kao škole s posebnim tematskim fokusom i koje nemaju određeno upisno područje. Tu je i niz nezavisnih škola, privatnih škola, vjerskih škola, škola povezanih s vjerskim zajednicama, a tu je i mogućnost školovanja kod kuće, homeschoolinga. U prošlom videu sam spomenuo kako smo tijekom jesenskog semestra posjetili 3 škole pa ću se u nastavku kratko osvrnuti na te posjete. Kako se radi o školama, fotografiranje je dosta ograničeno, tako da ne zamjerite na vrlo škrtom video materijalu. Prva škola koju smo posjetili je Glencliff High School, koja se nalazi u jugoistočnom dijelu Nashvilla. Škola je posebna po tome jer učenici dolaze iz 30 država i govore 25 različitih jezika. Za 3/4 učenika engleski nije prvi jezik komunikacije. Osim toga, škola ima visoku stopu učeničke mobilnosti. Naime, tijekom školske godine škola može promijeniti i do 65% učeničke populacije. Škola ima 4 specijalizirana programa, a najveći fokus je naravno na učenju engleskog jezika. Druga škola koju smo posjetili je Valor Flagship Academy, koja se nalazi u gradu s velikim udjelom migrantskog stanovništva. U ovoj školi je veliki naglasak na socioemocionalnom učenju i podršci učenicima, ali i nastavnicima. Naime, svi nastavnici koji žele raditi u ovom lancu škola, jer se radi o charter školi, moraju se upoznati s kompas metodologijom koja je usredotočena ne samo na akademski uspjeh, već i na cjeloviti razvoj učenika. Tako se kod učenika razvija predanost, znatiželja, odgovornost, liderstvo, želja i postoji odgoj za volontiranje. Treća škola koju smo posjetili je Explore Community School u istočnom Nashvillu i u ovu školu smo došli kako bismo sudjelovali u nastavi. Naime, svatko od stipendista je trebao predstaviti učenicima ove škole državu iz koje dolazimo. Svi smo imali pripremljene plakate, te smo imali priliku s učenicima provesti kratku aktivnost. Ja sam se odlučio da učenike, nakon što im predstavim kratku priču o tome kako je nastala kravata, pozovem da sami dizajniraju svoju kravatu. Njihove radove možete vidjeti ovdje, no ono što je puno zanimljivije su bila naravno pitanja, dječja pitanja i bilo ih je 1.000.000. Tako su me pitala, jesam li ja Super Mario? Imam li brata imenom Luigi? Je li zabavno u zemlji iz koje dolazim? Što sam radio kad sam bio dijete? Je li Nikola Tesla izmislio video igre? Kako je u mom dijelu svijeta? Imamo li u Hrvatskoj pse? Te zašto govorim ruski i engleski? Dobio sam i komentar kako izgledam kao Abraham Lincoln, a kad bih učenicima pokazao novčanicu od 200 kuna, redovito su pitali je li to $200. Da je bar 200 kuna $200.
Uglavnom, djeca nisu iznevjerila, pitanja i komentari bili su vrh. Toliko za sada, bok iz Nashvilla.